Pozdrav, draga dječice. Mi se već jako dobro poznajemo. Ali za one nove koji su nam se možda tek priključili, moje ime je Ivana. I jako volim provoditi vrijeme u prirodi. Diviti se svemu što je Bog stvorio za nas. Posebno volim igre koje se igraju vanka. A najdraže su mi one s loptom. Nisam baš najspretnija, ali to i nije tako važno, jer važno je sudjelovati, a ne biti najbolji. I znate što još jako volim? Volim čitati Bibliju i družiti se s Isusom u molitvi. Uvijek jako puno naučim od njega. A najviše od svega volim kad u našem Bogu mogu učiti zajedno s vama. Posebno me raduje današnja tema. Kad promatram ovaj prelijepi svijet koji me okružuje, poželim zahvaliti Bogu na svemu što nam je darovalo. Ali ponekad ne znam odakle da počnem. Hoćete li mi vi danas pomoći? Hoćete? Hvala vam, pa onda možemo krenuti, dječice. Što vi mislite? Na čemu sve trebamo zahvaliti Bogu? Kad na to pomislite, čega se prvo sjetite? Roditelja. Bravo. Oni su veliko bogatstvo. Kažete i prijateljima da da složim se i na njima. Možda se uvijek ne u najbolje. Nekad su nam prijatelji tvrdoglavi i neće da nas poslušaju, pa se onda ne želimo više igrati s njima. Ali isto kad ih nema, fale nam, pa shvatimo da možda nismo nimi uvijek u pravu. A oni nam brzo oproste jer nas jednako vole kao i mi njih. I najsretniji smo kad možemo provesti jako puno vremena s njima u igri koja jako, jako dugo traje čujem još nešto. Na bokama i djedovima. Slažem se, na njima posebno. A najviše zato što nas toliko vole da nas puno više slušaju nego roditelji. S njima se puno lakše dogovoriš. Kažete na biciklu. <laughs> ja sam sa svoga danas tako pala da ću mu za biciklo tek moći sutra zahvaliti. Šalim se, dječice, zahvalna sam i na tome što imam biciklo i što ga mogu voziti, pa čak ako ponekad i padnem njega. Vidite, dječice, kad počnemo razmišljati na čemu smo sve zahvalni Bogu, kako nam puno toga pada na pamet. Idemo vidjeti što nam Biblija kaže kako se za sve to zahvalimo Bogu. Današnje očitanje nam donose psalam koji nas uči zahvaljivati. I znate što nam govori taj psalam? Kad se molimo našem Bogu i kad mu želimo zahvaliti za sve darove koje nam je darovao, prvo mu se zahvalimo na tome što postojimo. Što nas je poklonio našim roditeljima i što nam pomože da naš mali život svakog dana raste jer mi smo najveći dor na kojem trebamo biti zahvalni i recimo mu hvala ti dragi bože što sam ja ivana luka petar noa mihael ili kako se već zoveš ovakav baš kakav jesam hvala ti što si me stvorio i što si želio da postojim ali hvala ti bože što nas učiš kako da budemo dobri, kako da se ponašamo prema drugima i kako da nam s drugima bude lijepo. I znaš što još Bože? Posebno ti hvala što se ne ljutiš na mene kad sam zločest i što mi brzo oprašaš. Hvala ti što imaš strpljenja sa mnom i hvala ti što se brineš o meni i nikad me ne ostavljaš samoga. Nadam se da vam se svidjela naša današnja priča, jer ja sam baš uživela pričati je. I baš mi je bilo lijepo pričati s vama onome što nam Bog dariva. Pred nama je par pitanja i nadam se da ste spremni odgovoriti na njih. Pa krenimo. Naše prvo pitanje. Koji je najveći dar koji nam Bog daje? Što nam to Bog daje? Što je svima nama Bog podario? Što smo to mi pričali u našoj današnjoj priči? Pričali smo da smo zahvalni na puno toga. A koji je najveći dar koji nam je Bog dao? Mislim da čujem neke odgovore. Tako je dječice. Život. Naš najveći dar je život. Bravo. Bog je podario život i meni i tebi i tvojim roditeljima i bakama i djedovima i prijateljima tako je. Svima nama je Bog podario život i to je najveći dar. Svaka čast. Idemo dalje. Drugo pitanje. Što nas bog uči? Što nas to Bog uči? Kakvi mi trebamo biti? Kako se trebamo ponašati? Da čujem. Puno toga smo danas pričali o tome na, na što trebamo biti zahvalni, a i na onome što nas je Bog naučio. Tako je, dječice, Bog nas uči kako da budemo dobri, i kako da volimo druge. Svaka čast. Bravo. Idemo dalje na treće pitanje. Kako možemo učiti o Bogu i s Bogom? Kako mi to možemo učiti o Bogu? Na koji način? Vi u školi, ukoliko idete u školu, učite iz puno knjiga. U vrtiću čitate slikovnice. A iz čega možemo učiti o Bogu? To je isto knjiga, tako je, dječice, bravo. A kako tu knjigu zovemo? Jako je poznata. I sigurno ste se već susreli s njome. Biblija, tako je, dječice. Možemo učiti čitajući Bibliju i biti zajedno s Bogom čitajući Bibliju. Svaka čast, dječice. Nisam ni sumnjala da ćete znati odgovor na ovo pitanje. Danas ste stvarno dobri, kao i inače. Imamo još samo jedno pitanje. Četvrto pitanje. Zašto zahvaljujemo Bogu? Zašto mi to zahvaljujemo Bogu? Kad se molimo. Mi se molimo da bi zahvalili Bogu. Puno smo pričali o tome na kome smo sve zahvalni. Pa smo spominjali roditelje, baku i djedove, prijatelje i biciklo, tako je, kako to niste zaboravili. A zašto onda mi zahvaljujemo Bogu? Tako je, dječice. Zato što mu želimo pokazati koliko smo sretni zbog onoga što nam je darovao. A onda tu istu sreću želimo podijeliti s njim i s drugima. Bravo, dječice, svaka čast. Sve ste pogodili. Nisam ni sumnjala da ćete znati odgovore. Baš sam ponosna na vas danas. Bili ste odlični. Droga dječice, večera ste mi baš bili odlični. I baš mi je bilo lijepo družiti se s vama kao i inače jedva čekam da se ponovno zružimo. A pred nama je još samo jedan zadatak. Na ovoj slici vidite dvoje dječice kako se mole prije spavanja. Ja bi voljela, osim toga da se vi večeras prije spavanja pomolite i zahvalite Bogu, jer smo danas puno puta pričali o tome zašto se sve trebamo zahvaljivati Bogu tako bi voljela da i nacrtate kako se vi zahvaljivate Bogu. To ne mora biti poput ove slike. Nacrtajte ono kako se vi molite, kako se vi zahvaljivate. Je li to prije spavanja ili ujutro? To nek bude vaša volja. Prenesite na papir ono što radite svaki dan. Nadam se da vam je bilo lijepo jednako kao i meni. I budite mi dobro dječice. Uskoro se ponovno slušamo i laku vam noć.